67. 67. Posvojne zamjenice 2. Posessiivipronominit 2. Naočale. Silmälasit. On je zaboravio svoje naočale. Hän unohti silmälasinsa. Ma gdje su mu naočale? Missä ovat hänen lasinsa? Sat. Kello. Njegov sat je pokvaren. Hänen kellonsa on rikki. Sat visi na zidu. Kello roikkuu seinällä. Putovnica. Passi. Izgubio je svoju putovnicu. Hän on hävittänyt passinsa. Gdje je onda njegova putovnica? Missä on hänen passinsa? Oni njihovo. Hän hänen. Djeca ne mogu naći svoje roditelje. Lapset eivät löydä vanhempiaan. Ali evo, njihovi roditelji dolaze. Mutta tuolta vanhemmat tulevatkin. Vi, vaše. Te, teidän. Kako je prošlo vaše putovanje, gospodine Miller? Millainen teidän matkanne oli, herra Müller? Gdje je vaša žena, gospodine Miller? Missä vaimonne on, herra Müller? Vi, vaš. Te, teidän. Kako je prošlo vaše putovanje, gospođo Schmidt? Millainen matkanne oli, rouva Schmidt? Gdje je vaš muž, gospođo